Poštovane sugrađanke i sugrađani, mi smo jutros rano donijeli niz mjera koje se odnose u prvom redu na funkcioniranje i rad općine i općinskih organa u Lukavcu, a u drugoj fazi ovo danas nastavljamo sa radom i sa provođenjem, donošenjem mjera koje ćemo provoditi na području čitave općine Lukavac. Općina je unutar sebe donijela nekoliko, da kažemo, elemenata kojima ću vas ovom prilikom upoznati. Prvo, naloženo je da svi uposlenici općine unutar zgrade i u toku obavljanja poslova moraju nositi zaštitne rukavice, da moraju vršiti redovnu dezinfekciju nakon kontakata koji bi mogli biti potencijalno sa inficiranim sadržajima. Zatim, preporuka je da se zabrani rukovanja i da se obavezno drži lična distanca od minimalno 1, a preporuka je 2 metra između osoba. Zatim, druga mjera, naloženo je da se ulazak trećim licima općine Lukavac ograniči i da se ulazak vrši isključivo po odobrenju pomoćnika općinskih načelnika, i to u slučajima kada je to neophodno, odnosno kada se ne može na drugi način riješiti problem. Uposlenici općine će u slučajima koji zahtijevaju ulazak u zgradu općine sići do potjednice, utvrditi potrebu ulaska, te pokušati riješiti problem i situaciju bez ulaska u zgradu. Općini će se odrediti bliže ulazu jedna ili više prostorija u kojima će se vršiti prijem i razgovor sa strankama. Redovno će se vršiti dezinfekcija ovih prostorija, a uposlenici koji borave u ovim prostorijama po okončanju će vršiti potrebne dezinfekcijske mjere u skladu sa planovima dezinfekcije. Ispred šalter sale, četvrta mjera, na ulazu postavit će se portir i jedno lice iz šalter sale, tako da se ostvari kontakt sa građanima i sa strankama koje žele ili imaju potrebu ulaska u šalter salu. U slučaju da se radi o zahtjevima koji mogu biti odgođeni, ljubazno preporučiti strankama odgađanje, a ako je potrebno postupiti na šalteru na bilo koji način, pozvati uposlenika iz šalter sale da ispred prostorija općine preuzme potrebne informacije ili dokumentaciju, te okonča postupak bez ulaska u službene prostorije općine. Peta mjera. Pri rukovanju sa dokumentacijom, poštom i drugim predmetima koji dolazi u općinu, obavezno koristi rukavice i zaštitnu masku, te nakon rukovanja vršiti periodičnu dezinfekciju prostora. Šesta mjera. Zaustaviti potpuno ili koliko je moguće ograničiti kolanje dokumentacije koja dolazi izvan općine unutar objekta. U prvom redu koristi dokument management sistem DMS, te pristupati skeniranim dokumentima. Sedmo, izvršiti kategorizaciju prostorija unutar općine u 3 kategorije. Prva kategorija su prostorije u koje će ulaziti predmeti i lica izvan zgrade općine. Druga kategorija su prostorije u kojima će povremeno ili postoji mogućnost da ulaze lica i osobe izvan općine. I treća kategorija je bila prostorije u kojima nije predviđen ulazak ili predmeta ili lica koja mogu biti prenosnici virusne infekcije. Cilj ove mjere je da se suze prostorije u kojima će se posebne mjere, da kažemo, zaštite iz infekcije provoditi. Zabranjuje se svaki vid nepotrebnog okupljanja i kontakata unutar općine, zaduženi su pomoćnici načelnika. Zatim, deveta mjera, odgoditi sve vidove grupnog rada, masovne sastanke, zabraniti okupljanje u prostoriji za pušenje, odnosno organizovati se na način da se ne okuplja veći broj uposlenika, konzumenata, cigareta, pojedinačno konzumirati eventualno cigarete u prostoru izvan zgrade općine na dovoljnoj distanci. Deseta mjera. Zabranjuje se masovan ulazak i prilikom obavljanja vjenčanja. Preporučiti odgađanje vjenčanja, a za vjenčanja koja se realiziraju u prostoriji može boraviti samo minimalan broj osoba. Prethodno izvršiti provjeru koja lica ulaze, da li postoje bilo kakve indikatore da bi oni mogli biti nosioci zaraze, te provjeriti da li su posljednjih 15 dana boravili van BH ili u područjima BH gdje je evidentirana zaraza. Prilikom obavljanja vjenčanja obavezno nositi rukavice i zaštitne maske, zaduženi su matičari i nadležna služba. 11. mjera. Odgoditi izlaske uposlenika na teren u svim slučajima kada je to moguće. Ukoliko službena lica izlazi na teren, naložiti da se strogo pridržavaju preporuka za sprečavanje infekcija, a u prvom redu zabraniti rukovanje ili bilo kakav vid fizičkog kontakta sa trećim licima. Obavezno korištenje rukavica i zaštitnih maski i naložiti sanitarnu distancu pri kontaktu od minimalno 1 do preporučenih 2 metra. Sa posebnom pažnjom tretirati izlaske na teren koja podrazumijevaju ulazak i boravak u zatvorenom prostoru. Pomoćnici općinskog načelnika će procijeniti eventualne rizike, izvijestiti sekretara općine i tek po dobijanju usmenog odobrenja odobriti terenske aktivnosti. Po povratku sa terena izvršit će se potrebna dezinfekcija.
I 12. mjera. Posebnu pažnju obratiti na rad inspekcijskih organa koji će svojim mjerama nalagati zakonom propisane postupke pravnim i fizičkim licima. Sa navedenim uposlenicima obaviti posebne pripreme, po potrebi organizirati edukaciju sa epidemiologom iz Doma zdravlja i cijelo vrijeme nadzora usko sarađivati sa kriznim štabom općine Lukavac. Osim mjera koje sam pročitao sad, mi smo u prošle sedmice i krajem sedmice imali sastanak štaba civilne zaštite gdje smo donijeli nekoliko važnih zaključaka. Jedan od najvažnijih zaključaka je da se zahtjeva da se proglase, posebno stanje ugroženosti jeli, od stanovništva, bilo da se proglasi vanredno stanje, o čemu se već razgovara, kao što je urađeno već u nekim zemljama, bilo da se proglasi dakle ugroženost civilnog stanovništva ovim zaraznim elementima, iz prostog razloga što mi ne možemo o mehanizmima koji su nam na raspolaganju, normalno stanje, ne možemo puno toga ili gotovo ništa ne možemo napraviti što je potrebno u smislu ove reakcije. Na kraju ću zaključiti da nemamo neke indikatore koje bi na području općine Lukavac zahtijevale ovako postupanje, dakle radi se o preventivnim mjerama. Mi još uvijek nemamo zaraženih osoba kod nas. Inače, i kad se pojavi prva zaražena osoba, panika nikome ne treba. Dakle, pozivam građane da hladne glave, disciplinirano nosimo se sa ovim, jer će svaki vid panike, pa čak i onaj u smislu pretjerane kupovine namirnica, samo zakomplicirati čitavu stvar. Mi jednostavno ne možemo nanijeti kući koliko nam treba, možemo napuniti špajez za par sedmica, ovo je stvar koja neće proći baš tako brzo, s ovim ćemo se morati nositi sigurno par mjeseci, te u tom smislu je pribranost naša izuzetno neophodna. S druge strane, licima koja sa skepsom gledaju na ovo, vi vidite da se dio stanovništva šali ili smatra da to nije bitno ili da iz ovo ili onog razloga neće doći do njih, pozivam i da jednostavno shvate da oni koji smatraju ozbiljnim problemom imaju pravo očekivati ozbiljno ponašanje od njih. Mjere koje smo mi proveli ovdje ili koje smo naložili jutros, to sam saopćio i na sastanku i ponovit ću ovom prilikom, možemo to smatrati i dobrom pripremom za ne daj Bože. Dakle, mi moramo shvatiti onog momenta kad se pojavi prvi nosioc ili ukoliko krene zaraza na našoj općini, bit će kasno onda da ovakve stvari radimo. Mislim da je potrebno, ja pozivam građane ovom prilikom, da se ponašamo kao da imamo eskalaciju na području općine iz prostog razloga što ćemo na takav način smanjiti vjerojatnoću ovog, da kažemo, lošeg scenarija. Na mnogo načina će ovo utjecati na naš život, dakle, ne samo u smislu korekcije nekih naših planova, svi smo trebali negdje otići ili neko nam je trebao doći, dakle, i u tom smislu pozivam stanovništvo da se uzdržimo i od kućnih posjeta, od odlazaka babama, djedovima, nenama, da se uzdržimo od šetnji tamo gdje ima ljudi, da se uzdržimo od javnih okupljanja, jednostavno ovo je vrijeme kada je potrebno, kako to fudbaleri kažu, spustiti loptu na zemlju, ovo vrijeme kada je potrebno malo izdvojiti se, izolovati se dok ova stvar prođe. Ukoliko mi uspijemo taj inkubacioni period ili bar dva inkubaciona perioda, govorimo dakle o 15 dana ili puta dva mjesec dana, ukoliko mi uspijemo staviti pod kontrolu žarišta, kako se zove, epidemije ili pandemije, kako hoćemo, možemo očekivati i da nastupi neko smirivanje. Evo vidimo da se u Kini već, Kina izlazi iz toga. Međutim, ako neozbiljnim odnosom našim prema bilo kom problemu ove vrste doprinesemo eskalaciji, možemo se stvarno naći u velikim tegobama. Na kraju ću zaključiti pozivom građanima općine Lukavac, onim koji su boravili vani ili koji su boravili u područjima u kojima se pojavila zaraza, da se samoizoluju, da prijave sebe ili lica koja znaju i u dom zdravlja ili općinu ili policijske organe, jer je obaveza dakle ograničenja kretanja takvih lica zakonska i moramo te mjere provoditi. Dakle, mi smo već kontaktirali policijske organe i danas ćemo ponovo poslati dopis sa zahtjevom da se provode restriktivne mjere kažnjavanja osoba koja ne poštuju ove odredbe. Dakle, nedopustivo je da neko dođe sa puta iz Italije, Slovenije, pa čak evo Hrvatske ili Srbije i da se pojavljaju na ulicama u šalter sali socijalnog, zdravstvenog ili bilo gdje. Dakle, jednostavno ta lica moraju shvatiti da imaju odgovornost i prema svojoj djeci i prema svojim roditeljima, komšijama, prijateljima, rodbini, u konačnici prema svim građanima općine Lukavac.